A što ono za sportaše? Za sportaše? Za sportaše je... To je jako bitno i za plodnost i smrt rođene djece. A to je tri stvari. Dakle... Sad izlaze na vidjelo. Tako je. Za sportaše službeno je u 2021. i 2022. godini, oko 1536, ako se ne varam, bilo srčanih udara kod sportaša, od toga 1101, to sam siguran, su preminuli. Dvije godine. 1101 profesionalni sportaš je preminuo od srčanog udara. U razdoblju između 1966. i 2004. godine, to je 38 godina, je umrlo 1101 sportaš od srčanog udara. Dakle, u 38 godina je umrlo kao što je sad umrlo u dvije godine. Zar to nije alarm? To je službeni podatak. Zar niko ne postavlja pitanje kako je to moguće? Što je drugačije bilo? Pa znamo svi da sportaši nisu mogli nastupati bez da se cijepe. Znamo da nisu mogli putovati bez da se cijepe. Znamo da su bili ucjenjivani.